Dobrodošli. Evo nas opet, danas vrh broj 106, oštri medveđak. Visok je 884 metra i nalazi se u regiji broj 14, Lika, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Znači, za Hrvatsku planinarsku obilaznicu koju mi obilazimo. To sve se nalazi u Ličko-senjskoj županiji. I da bismo išli na vrh Oštri Medveđak, koji je jedan od vrhova na gori u planini Medveđak, parkirat ćemo se, znači doći ćemo, krećemo pokraj ulaza broj 2 u Plitvička jezera. Znači tamo ulaz broj 2, tamo se sparkiramo negdje i onda krećemo. Znači ne kreće se pored nekog mjesta, nego pored Plitvičkih jezera, ulaz broj 2. Očekujemo pa ne pretežak uspon, vidimo da se polako penjemo do vrha. Tako i piše na Hrvatskom planinarskom savezu da je vrh kosa, ima oblik kose, znači to je valjda to, polako se penjemo prema gori. I veoma je star, već oko 1900. godine su bili prvi izleti, ne znam, neki, kako se kaže, kraljev, botaničar, nešto tako, je napravio je uredio tu stazu do vrha. Evo, to bi bilo ukratko to, nisam baš ekspert za taj vrh, ali evo, samo par detalja. Vrijeme očekujemo dosta dobro, kraj je ljeta, početak jeseni, znači još uvijek ugodno, ali moglo bi biti prevrtljivo, pa se moramo i za to pripremiti. Evo, sada ne duljimo, kao i uvijek da vidimo našu standardnu rutu, gdje ćemo se parkirati, kud ćemo ići. Ruta, evo ga, parkirat ćemo se negdje ovdje kod Plitvičkih jezera. I mislim da je ovdje ulaz 1, ovdje ulaz 2, mi ćemo se na ulaz 2 parkirati. Tu i to negdje u ovom tu dijelu gdje odmah krećemo. Evo, i onda idemo. Idemo sve po ovoj stazi, hop, hop, hop. Tu se penjemo malo, evo vrh, vidite ima puno cik-cak. Hop, hop, hop. Tu se spaja jedna staza, druga, treća i tu je vrh. Medveđak Oštri. Evo ga, 884 metra. Očekivano vrijeme hoda 2 sata i 37 minuta, 8,81 km i 280 metara uspona. Isto toliko je silazak. Staza, planinarska staza, 8,81 km. Evo nam profil uspona. Vidite, penjemo se. Znači, penjemo se cijelo vrijeme lagano, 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 lagano. Nema uopće većih uspona. Znači, cijelo vrijeme je lagani, a izgleda dugačak uspon. Znači, to je to. Uzet ćemo litru vode. Uzet ćemo za svaki slučaj jaknu zimsku, iako mislim da još uvijek neće trebati, ali za svaki slučaj nek se nađe. Ipak je ovo Lika. I moglo bi doći nevrijeme, nikad se ne zna, pa uzet ćemo i jaknu. Evo ga, i sad idemo da vidimo ovuda gdje smo to stigli i gdje smo se parkirali, kao i uvijek. Evo ga, stigli smo, parkirali smo se. Došli smo na Plitvička jezera, ulaz 2, i tu smo se parkirali na velikom parkiralištu. Evo, sad pokrećemo navigaciju, kao i uvijek. Oštri Medveđak. Evo, vidite, hadi smo našli mjesto na parkiralištu, tu smo se parkirali. Nismo baš ovdje na početku. Ali evo ga, tu smo, ova crvena točka. I sad krećemo. Znači, idemo. Mislim da ovud tamo negdje ćemo ići. Evo, pa vidimo se kod prve zanimljivosti, kao i uvijek, da vidimo na šta smo zanimljivo naišli. Ovako vam izgleda početni dio puta, evo ga, široki put, znači od parkirališta pa dalje, vidite, nema problema, lagano je hodati.
Pa idemo dalje. Uz stazu nalaze se ovakve kupice za odmor, vidite. Pa možete malo stati i odmoriti dok hodate. Nailazimo na jednu informativnu ploču pa da vidimo o čemu se radi. Evo, gledajte. Čini se da su to neki podaci o podlozi. Geološka ploča. Ne znam ko se razumije, neka si pauzira pa neka pogleda. Šumski institut Jastrebarsko. Šumarski. Evo. Pa pogledajte. Idemo dalje. Nakon table, uz put nalazi se i evo vidite ova jedna kao jama. Veliki ponor. Znači tu je takva konfiguracija tla da postoje i jame i svašta. Evo. Ko zna šta ćemo sve još vidjeti. Opet informativna ploča, da vidimo čemu se ovdje radi. Bukova šuma s velikom mrtvom koprivom. Znači ovdje se radi o bukvi i kakva se šuma ovdje nalazi. Obična ljeska, bijeli glog. Evo vidite. Koga zanima, pauzirajte se i pročitajte. Idemo dalje, nastavljamo. Vidite kakve su to stijene. Krški krajolik. Hodamo sad već gotovo sat vremena. Evo ga i sve smo bliže vrhu, još malo. Još malo po ovakvim stazama, znači kamenje. Ovakve jame su oko nas. Vidite, puno krša i puno bogatstvo raslinja, bilja, zelenila. I tako, vidite. Životinja, za sad još ništa nismo sreli. Na svu sreću, nismo sreli medvjeda ili nešto tako. Iako se ovaj vrh zove oštri medvjeđak. Tako da, nadamo se da ni nećemo sresti životinje. Evo ga, vidite još jedna jama okružena kamenjem. Tak, takav je krajolik, evo ga. Pa vidimo se raskriže, ovdje se spajaju dvije staze, evo ova naša i ova tu lijeva. Evo vidite, tamo je isto jedan medveđak, ne znam kako se zove ovaj drugi vrh, isto medveđak, a mi idemo sad, evo. Oštri medveđak tu gore i već smo jako, jako blizu, još samo taj posljednji uspon i to je to. Pa da vidimo kakav je vrh. I evo nas, još jedan vrh osvojen, oštri medveđak u Lici, evo nalazimo se u Lici. Ovdje vam se nalazi žik, vidite s vanjske strane kamena, ovako izgleda vrh. To je sam vrh. Ovdje je pogled na istočnu stranu. Nadam se da vidite. Evo, pogled na istok. Neke doline i tako, mi smo iznad toga. Evo, sada vam pokažem još pogled i na sjever. S ovog vrha. Vidite, tu je raslinje neko. Staza ide po samom vrhu. Kratko, jer na prilazu vam je sve puno serpentina, znači idete cijelo vrijeme lijevo-desno. Ne znam zašto nema prečica samo ravno, jer uspon nije baš prestrm i prevelik. Tako da moglo bi biti prečica da idemo direktno u brijeg, ali nema. Nego moramo lijevo-desno, pa dugo traje, a uspon je mali. Evo ovdje je pogled na istočnu. Na sjevernu, pogled na sjevernu stranu. Evo.
To se vidi s oštrog Medvjeđaka, znači tako reći s Plitvičkih jezera. Evo, pogled na sjever. Nije baš veliki pogled, široki, budući da je sve obraslo drvećem, ali evo, nešto se vidi. Evo vidite, znači tu smo stigli. Evo, stigli smo po toj serpentini tu dolje i onda ide ovdje zavoj. Ide ovaj pogled. I ovdje malo. I onda ovdje ide vrh. I tu tamo je znači vrh koji sam vam pokazao. Ovako se malo nazire kroz drveće. Pogled na istočnu stranu, ali jako malo. Znači tu vidite po toj stazi po vrhu. Evo još jedan pogled. Nadam se da je dobro. Kamen je na vrhu. Evo, staza, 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 staza. Tako, tako vrh izgleda. I ovdje dolazimo do oznake. Do oznake i tu je znači žig, kao što sam vam i pokazao. Evo tu je žig. Oštri Medvjeđak. Sada vidimo i komut rutu, gdje se trenutno nalazimo. Evo ona. Evo Medvjeđak, Oštri. Vidite točka. Medvjeđak Oštri, a krenuli smo ovdje, po ovoj crvenoj stazi smo hodali, vidite kak idu serpentine lijevo desno, a malo je uspon, znači uopće ne bi trebalo biti, a ovdje su Plitvička jezera, evo, vidite, tu smo se parkirali. Evo. Sad ja uzmem žig. Možda uzmemo još koju sliku. I to je to. Vraćamo se. Medvjeđak Oštri je osvojen. Ajdete. Kad je sunce, onda je predivno. I oblaci i sve. Još jednu panoramu i to je to. I slijedi povratak. Slikali smo se, uzeli smo žig i sad se vraćamo, evo napuštamo vrh Oštri Medvjeđak. Medvjeđak i sad se vraćamo, evo istim putem kojim smo stigli. Znači sad nam je spuštanje ovo lijevo desno, cik cak po serpentinama pod navodnicima. I onda je ono raskriže. Gdje se ravno ide do tupog medvjeđaka i lijevo se vraćamo do Plitvičkih jezera, mi ćemo ići lijevo. Znači to je tupi medvjeđak, gdje nisam vam znao reći kako se zove, samo sam vam rekao medvjeđak. Zove se u biti tupi medvjeđak. Evo ga, tu još jednom vidite sjeverni dio. Pogled na sjever. Evo, i ovim putem se vraćamo. Vraćamo se, evo prolazimo pokraj lijepih stijena i kamenja. Evo, srušeno drvo. I sad ćete vidjeti jednu od ovih serpentina o kojem sam vam pričao. Evo, vidite kako idemo, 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 idemo. I gotovo pa je ravno. Vidite. I onda zavoj. I onda opet gotovo pa ravno dalje. A šteta što nije staza napravljena. Vidite samo ovuda. Pa da ima kao opcija teža staza. Da idemo samo direktno gore. Opa. Jer ima puno vrhova koji su jako, jako strmi. Ovdje uopće nije strmo. Evo, pa idemo dalje do raskrižja. U povratku dolazimo također do ovog raskrižja. I znači ravno se ide za tupi Medvjeđak.
A mi se vraćamo lijevo do Plitvičkih jezera. Evo, staza 2. Stigli smo sa Oštrog Medveđaka. Ovuda gore. Pa, vraćamo se dalje, vidimo se opet. Vraćamo se i opet prolazimo pokraj ove geološke table. Evo, za vas koji gledate od početka, vama je poznato. Pa, vraćamo se dalje do parkirališta od Plitvičkih jezera ovom stazom. I to je to, evo ga, stigli smo do automobila. Znači, Oštri Medveđak ili Medveđak. Vidio sam oba naziva, na kartama je obično Medveđak, a gore na tabli je bio Medveđak. Tako da i Besijo je isto vjerojatno pravilno. Evo, stigli smo da vidimo sad kao inače rutu, da zaustavimo. Vidite, malo smo se ovdje poslije lijevo parkirali. Stop. Finish and save. Hiking, yes. Skip. Evo, Medveđak, vrh Oštri Medveđak. 884 metra. To je isto, negdje piše, vidite kud smo hodali, negdje piše 888 metara, negdje 884. Ali mislim da je točno 884, jer na više mjesta 884. Evo, hodali smo 2 sata i 14 minuta, 9,16 km, znači imate dosta hodanja, 4,1 km na sat. Evo profil uspona. 290 metara gore, 310 dolje, to je. Nije točno očito, ali oko 300 metara je, znači uspon i pad. Znači, to je to. Finish. Evo. Još jedan vrh, evo, tu kod Plitvičkih jezera obiđen. Vidite, sve su automobili, veliko parkiralište, ulaz 2. Tu smo se parkirali, ovdje smo ušli u šumu. Evo, to bi bilo to. Ako vam je video bio koristan i zanimljiv, kliknite like, pretplatite se. Pogledajte moje ostale vrhove, moju playlistu Svi hrvatski vrhovi. Ili samo u YouTube upišite Svi hrvatski vrhovi i vidjet ćete moju playlistu gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove. Također, ako ste u mogućnosti, razmislite možda da donirate koju kunu. Dolje ispod videa vam je link. U opisu skupljam fond za južnu Hrvatsku, znači za južnu Hrvatsku i za južne hrvatske otoke, jer je dosta skupo, a cilj je obići sve hrvatske vrhove, svih 154, tako da treba će nam dosta novaca, trajekti, cestarine, gorivo, smještaj, pogotovo u ljetu, dolje na moru znate da je skupo. Tako da ako možete pomognite, to je to. Evo, vidimo se u sljedećem videu i želim vam ugodan dan, ljubitelji prirode. Evo, pozdrav!